Iz bujne istarske šume idemo u bujnu riznicu hrvatske tradicije. Ansambl Lado večeras u Hrvatskom narodnom kazalištu premijerno izvodi poseban koncert. Znate kako se kaže, Lado je voda s izvora. I njegujemo to usprkos svim godinama koje gaze, svemu onom modernom što zapravo se dešava danas u svijetu. I tako se već 73 godine najpoznatiji hrvatski ansambl ističe svojom posebnošću na domaćim i svjetskim pozornicama. Jer ovi umjetnici rijetki su izvođači koji i pjevaju i plešu u folklornim točkama. 50 umjetnika, 14 glazbenika i 35-36 plesača, pjevača. To je uvijek nekako naš standardan broj. Odjeci vremena, serija je svečanih godišnjih plesnih koncerata, a za večerašnju premijeru pripremili su inovativniji koncept. U realizaciji programa pridružili su se filmski i kazališni redatelj Bobo Jelčić i australsko-malezijski producent Govin Ruben. Well, for me, this is the first time I'm doing a large-scale folklore project. So the most interesting part is to learn about the different dances from the different regions in Croatia. And also learning about the, you know, and also, you know, getting to know the different costumes and the different music. It's been, essentially, it's like the best tourist guide of Croatia anyone can actually have. Koliko je folklor i dalje popularan, dokazuje dalek put koji je publika prešla. Toliko sam uzbuđena. Ja sam inače vodim folklor gore u Bremenu, isto sam sama koreograf. I to mi je životna želja bila, znate, i meni je ovo sad. Meni je bila duga želja, ja nisam još do sad gledala, ovaj prvi put i evo, sve sam ih nagovorila zapravo da idu i sretni smo što smo tu. Inače, došli smo iz Rijeke, pa oni iz Našica. Očito je da će Lado još dugo odoljevati svim nadolazećim trendovima.